Natjecanja pod ingerencijom Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-srijemskog okončana su početkom lipnja, no polako se već pogledava prema novoj sezoni. Kako je sadašnje stanje? Lige se znaju. Znači, kod nas što je bitno za naše tri lige. Prvak naše prve županijske lige nije uspio u kvalifikacijama NK Dilj, tako da je ostao i to odmah povlači treću ekipu od ozdo sa tablice NK Mladost Antin da ispada u drugu županijsku nogometnog središta Vinkovci. U istu ligu, iz toga središta, ispala je i Nuštarska Nosterija, dok će Šiškovačka Budućnost, posljednje plasirana momčad prošlo sezonske karavane županijskih prvoligaša, sljedeće sezone igrati u županjskom središtu druge županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske, pod uvjetom dakako da stanje ostane nepromijenjeno, što također nije potpuno izvjesno. Potpuno je izvjesno kako će prvaci svih tri u drugih županijskih nogometnih liga statusno napredovati sljedeće sezone, za sad samo prema neslužbenim najavama, u prvoj županijskoj ligi nakon godine stanke igraće Vidor Matijević iz Srijemskih Laza, nakon 5 godina izbivanja Drenovački Borac, a nakon puna 2 desetljeća i Negoslavci. Za sada mi nemamo pisano još od njih sviju do izvršnog odbora koji će biti 27.6. znači srijeda. Imat ćemo pisano sve da pristaju. Vidjeli smo i sami u vašoj zadnjoj emisiji da su sudjelovali i predstavnici sva tri prvaka drugih županijskih liga i svi za sada idu u viši rang. Sastav prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske za sljedeću sezonu je dakle prilično izvjestan, ali ipak ne još i zabetoniran. Pa za sada kako stvari stoje, to je to. Znači, jedino ako dođe do nekih promjena u trećoj HNL lizi, može doći do nekih pomjeranja kod nas. Konkretno za Antinsku Mladost postoji još tračak nade. Antinčani naime ostaju županijski prvoligaši ako treća Hrvatska nogometna liga Istok sljedeće sezone bude imala 16 klubova, pa se između županijske nogometne lige Slavonije i Baranje u treće ligaško društvo, osim prvaka Zrinskog iz Jurjevca, još integriraju i Vihor iz Jelisavca te Novogradiška Sloga, što bi otvorilo prostor za statusno napredovanje Dilju i Amateru, prvacima prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske, odnosno Brodsko-posavske. Odlazak Dilja u viši rang značio bi i ostanak Antinske Mladosti u prvoj županijskoj nogometnoj ligi Vukovarsko-srijemskoj. Priča je neslužbena, ali gdje ima dima, ima i vatre.